narodima, u svim događanjima. A ta pjesma i taj cvit je ruža crvena. Večeras, evo, povodom Valentinova, od srca tu ružu crvenu želimo pokloniti ponajprije našim poštovanim kolegicama koje su ovdje u orkestru Hrvatske ratne mornarice. Jer mi mornari smo ipak romantičnog srca. U bijelom odijelu, kažu u jednoj pjesmi. A svima vama u publici, naravno, s ljubavlju i s dubokim poštovanjem i zahvalnošću što nas volite ovakvi kakvi jesmo, poklanjamo pismu po kojoj nas svi znaju po svim meridijanima i paralelama ovoga svijeta. Ružo, moja crvena.
Refren!